Dragi gledatelji Dubrovnik TV Neta i čitatelji Dubrovnik Neta, dobrodošli u našu božićnu stanicu. Lijepo nam je. Jako. Jako se lijepo osjećamo, nadamo se da će i naši gosti. Tako je, a primat ćemo ih ovdje tijekom cijelog adventa, točnije tijekom cijelog prosinca. Brojne zanimljive teme nećemo se otkrivati, samo mrvicu na početku. Lidija, imaš čas krenuti prvo. Oh, zahvaljujem. Dakle, krenuli smo sa našom božićnom stanicom baš danas, u subotu, jer je to zapravo i početak naše predivne božićne čarolije u gradu, ja bih rekla. I vjerojatno raja za ove Instagram generaciju i Facebook generaciju i sve ono ostalo što ide, što ja ne koristim. Biće puno storija. Biće puno storija, to nas jako veseli. Naš grad je zbilja predivna božićna scenografija u ovo vrijeme. Da, mi ćemo danas krenuti sa našom pričom. Nazvali smo je Božićna priča iz vašeg doma. I ovom prilikom pozivam sve naše zapravo čitatelje i gledatelje da nam šalju fotografije svojih ukrašenih okućnica ili svojih interijera. Pripremili smo i tri predivne nagrade da ih odmah otkrivam ili da malo motiviramo ljude. Tako je, reći. Dakle, krenut ćemo od one treće koja je isto predivna, ali je treća. Dakle, to je jedna romantična večera za dvoje u restoranu Orsan. Potom je druga nagrada, jer brinemo i o zdravlju. Naime, išli smo kroz ta tri elementa. Dakle, dobra hrana, dobro zdravlje, to je dakle specijalistički pregled u poliklinici Higea sa ultrazvukom štitnjače kod naše doktorice specijalistice Sandi Tešanović. I prva nagrada je nekako za duševni mir, ja bih rekla, ili zapravo za objedinjavanje svih ovih prijašnjih elemenata, a to je jedan vikend u kućici na stablu kod naše sugrađanke Ivone Ercegović, koja je u blizini Karlovca i rijeke Korane napravila i ostvarila svoj životni san. Napravila je malo selo u šumi. Da odmah razjasnimo, Igor, ja ne smijemo sudjelovati. Ne, to bi bio sukob interesa. Hoće li sve detalje naši gledatelji i naši čitatelji moći pronaći na Dubrovnik netu? Naravno. I to već od danas. Od danas znači kreće, da, pa sve damo negdje pretpostavljam do iza nove godine. Tako je, mi ćemo imati ovaj i žiri. Ne znam sad baš hoćemo li za nove godine ili između Božića i nove godine, čisto da bismo roditeljima sa djecom omogućili da tijekom zimskih praznika još stignu poći zapravo do Karlovca i iskoristiti taj predivni poklon koji nam je omogućila naša sugrađanka. A doista divno. Vjerujem da će biti prekrasnih fotografija, jer doista naši sugrađani uvijek se iznova iskažu u dekoracijama, a ono nešto originalno je uvijek što zapravo... Imat ćemo žiri koji će to ocjenjivati. Odlično, mi ćemo onda samo gledati. A Igore, ti ćeš kroz ovaj advent zapravo imati vrlo zanimljiv zadatak. Mislim, morat ćeš se žrtvovati za firmu. Reci nam kako. Pa, vi znate da sam ja za karijeru sve spremam. Žrtvovat, šetat ću po na našem adventu i sudit ćemo ići po kućicama, provjeravat ćemo često najbolje koje kobasice, gdje su kakve prikle. Imamo i dva klizališta ove godine u gradu, pa možda sratimo i mokošicu na ovaj... Na klizanje. Hvala Bogu, ima događanja, ne možemo reći da nema. Gdje ćemo se ići, što ćemo sve prikazati. Ali klizanja nema, jer bolovanja nema dok ne završi barem prosinac. Da se ne polomite. Samo prosinac. Dobro. Sigurno će biti pokošiti klizača. Baš mi zanima, će ove godine biti nešto novo na kućicama ili će ponuda biti kao i prethodnih godina? Pa mislim da hoće. Ipak se malo više polože računa na ovo autentično i na te neke naše tradicionalne. Mislim da će na pilama biti nešto onako baš lijepo, tradicionalno, barem je bilo prethodnih godina. Pa evo, mislim, doznaćemo vrlo brzo. Eto, žrtva će biti podnesena. Igore, hvala ti što si preuzeo taj zadatak za sve nas. Pa ti ako dobiješ koje kilo, nema veze. Mi ćemo izbjegavati. Mi ćemo izbjegavati. Kako da ne? Ja sam jučer uspjela napraviti jedan žir po gradu. Doista već sve onako lijepo i dekorirano i urešeno. Vidjela sam čak i nekakve nove rasvjetna tijela, ukrase. Pa evo, o tome će nam više naša gošća u nastavku emisije. Dotaknimo se još samo i tema. Dakle, započeli smo veselo, takav jest prosinac. Međutim, nećemo samo te teme obrađivati tijekom prosinca. Tako je, mislim, učit ćemo možda
ili ljude navesti da pogledaju priloge gdje mogu nešto maštovitije zamotati svoje regale, je li tako? Od toga do toga da ćemo se baviti nešto ozbiljnim temama, međutim život ide i sve ono što nas tišti i tijekom prosinca. Pa, na primjer, neko upadne u depresiju tijekom blagdana, probat ćemo razgovarati sa nekim ljudima koji nam mogu dati savjete kako da se to ne dogodi. I tako, bit će i zabavnih, ali i nešto ozbiljnijih tema da čisto ne prođe taj prosinac samo u valceru, jer, kažem, život se odvija i tijekom prosinca, iako je sve puno svjećica oko nas. Božićna stanica, Dubrovnik Net, onda će biti nezaobilazna zapravo. Da, još ne znamo koji će broj ići do nas, ali i to ćemo saznati. Uglavnom, linije su besplatne, kao i bez autobusa. Za početak, zapravo sutra ćemo upaliti prvu adventsku svijeću, svijeću nade i iščekivanja. Započinje nam vrijeme do šašća. Mi ovdje imamo prekrasan vijenac, svijeće ćemo upaliti u našim domovima. Sve nam je lijepo, miriše, ali za naše gledatelje, mi smo već bili na jednoj radionici, pa predlažem sada da zajedno pogledamo, ukoliko već niste, kako možete izraditi u vašim domovima adventski vijenac. Bit će vam dovoljno samo prošetati malo u prirodu. Pogledajte. Ja ću reći da je ovo nama stvarno najbolji, najljepši božićni poklon koji smo dobili ikada od stvarno divnih ljudi koji dolaze i na naše radionice. Iznenađeni smo odazivu i ovo nam je tek druga po redu i pred nama je dosta onako zgusnut mjesec, ali se jako veselimo jer ljudi možda ne shvaćaju da oni tu da dolaze zbog zabave između sebe, ali ne shvaćaju možda koliko njihov dolazak znači nama, našem opstanku i koliko je to u biti i nama zabava. Prvo da se zahvalim Meleni i njenoj majci što su ovako nešto i pripremili u Dubrovniku, da ne govore ljudi uvijek da je zima u Dubrovniku dosadna. Ovo je već naša druga zajednička radionica i ja se nadam da će biti spremni i evo što je Andreja već rekla, za neke i prvi put, ali nadam se da ćemo mi to sami nekako uspjeti napraviti. Ali materijala stvarno ima? Pa evo da, potrudile su se stvarno od zelenila, šišaka, raznih ukrasa, tako da se nadam da će to dobro ispasti. Inače, doma uvijek imaš adventski vijenac, je li pratiš tu tradiciju? Pa pratim, ali moram biti iskrena, na kraju nekako to se zadnji čas, svi u ludilu pred Božić, nekako su uvijek to kupovala, ali evo ove godine sam baš sretna i nadam se da će moj doma biti sretni kad dođem sa svojim. Evo vidimo ovdje sve nekako iz prirode, što je zapravo potrebno evo, za naše gledatelje za napraviti jedan adventski vijenac? Možda nešto već imaju doma, da ne znaju da mogu tako iskoristiti. Pa to možda izgleda komplicirano i zastrašujuće jer je stol pun i prepun svega, ali zapravo vam je dovoljno se probuditi jedan dan, prošetati malo po prirodi, uzeti sa sobom nešto da možete odsjeći pokoju granu, jer materijali koji su na stolu su zapravo sve ono što nas okružuje. Pa tu imamo lovora, imamo listove naranče, imamo čempresa, imamo bora, sušene naranče, limuna, tako da to možda izgleda zastrašujuće, ali svako može to nabaviti, usput i prošetati, sjest za stol i napraviti svoj adventski vijenac. Zapravo jedno svijeće treba kupiti ili doći do vas i izraditi. Mogu svi doći do nas, mi imamo spremne svijeće. Ili da pače okušajte se u upravljanju svijeća i to će vam biti zabavno. Mislim da mi je ovo prvi put da radim adventski vijenac, tako da evo vidit ćemo kako će to ispast. Kod nas uvijek Božići bili puna kuća i to je nekako ideja iza ovih radionica. Da bude puna butiga, da tu bude puno ljudi, puno smijeha, puno zabave i da ljudi naprave nešto svojim rukama, da to odnesu su doma i onda se sve sljedeće Božiće mogu sjećati, prisjećati tih trenutaka, da sklope poneko prijateljstvo, novo. Tako da tradicija iz doma se nekako prenijela u ovo, a poanta je da smo svi skupa i da se zabavljamo. I po
ponovno smo zajedno u našem božićnom studiju u emisiji Božićna stanica. Kao što smo rekli, večeras se otvara 10. jubilarni zimski festival, a mi ćemo doznati što nas to večeras očekuje iz prve ruke. Velika mi je čast ovdje u našem studiju prvi put pozdraviti zamjenicu gradonačelnika Jelku Tepšić. Dobro nam došli, kako se osjećate? Pa jako lijepo, ja inače volim blagdanski ugođaj, a u vas je stvarno jako lijepo i jako lijepo miriše, to me gusta jer je to u stvari nešto što je simbolično i što je zapravo znakovito u našem kraju, takvi lijepi mirisi u vrijeme Božića, a i inače, tako da zahvaljujem na pozivu. A simbol zimskog festivala je i naš gost, tada, Medo je s nama. Medo, dobro nam došao. Evo, večeras, kao što sam rekla, otvara se zimski festival. Što nas očekuje kad sve počinje? Pa sve počinje zapravo paljenjem prve adventske svijeće u 19 sati kad će naš gradonačelnik, kao što je to lijepi običaj, ispred katedrale i Kneževoga dvora upaliti prvu adventsku svijeću. To je uvijek lijepo i jako posjećeno i radujemo se zapravo početku svih događanja koja onda se tijekom adventa i prosinca odvijaju u gradu. Vi sami znate da je jako puno toga pripremljeno za 10. Dubrovački zimski festival, ali jednostavno toliko je puno sudionika i organizatora da je teško bilo izbjeći takvu količinu programa. Svi su jako kreativni, zanimljivi i raznovrsni. Naravno da su naglasci na onim glavnim koncertima na Stradunu, sutra nam, večeras već je Prljavo kazalište kao jedan od istaknutijih hrvatskih glazbenih sastava, malo roka, dobro dođe za zagrijavanje, tako da ćemo evo krenuti s tim koncertom. Inače je koncerata 10, ali ovom večerašnjem prethodi paljenje blagdanske rasvjete. Ove godine je grad Dubrovnik u suradnji sa svojim javnim poduzećima i svima ostalima zaista jako puno smo radili na kreaciji blagdanskog osvjetljenja u svim dijelovima grada, tako da će evo, mislim, biti jedan lijepi ugođaj, ali prepustimo to našim sugrađanima da sami vide kad se spušta u grada, sigurna sam da će ih biti puno. Medo, kako se tebi sviđaju Prljavci? Prljavci. Znači, večeras će biti nezaboravno i ludo, a ono što Meda sigurno najviše zanima su dječji programi. Pretpostavljam, pogodila sam, a njih je ove godine doista teško pobrojati. Teško ih je pobrojati, zato bi ja ovim putem zamolila sve mame, tate i none i koga god i samu djecu koja se dobro koriste tehnikom da zapravo provjeravaju što je na programu na svojim mobilnim uređajima, na web stranicama ili na kompjuterima. Dakle, društvene mreže su apsolutno relevantne za dijeljenje informacija o zimskom festivalu, posebno o dječjim programima i imamo i aplikaciju, dakle, koja je već danas dostupna, tako da možete spustiti aplikaciju Dubrovački zimski festival koja u sebi ima onda sve najvažnije informacije. U slučaju kiše ili nekih iznenadnih situacija, one se uvijek događaju, ipak bi trebalo pratiti dnevno Facebook, Instagram pa i TikTok ove godine, pa ćete onda moći imati up to date, što se lijepo engleski kaže, sve precizno i točno navedeno. Ja bi ovim putem u stvari pohvalila i zahvalila sve naše organizatore, kulturne ustanove, javna poduzeća, ali napose jedan mladi tim studenata sa sveučilišta u Dubrovniku, sa odjela za komunikaciju i medije, koji su ove godine kao dio svoje redovne prakse zapravo se uključili u praćenje događanja na Dubrovačkom zimskom festivalu i oni će biti snažna potpora upravo za ove mlađe generacije koji se i najviše, kao što sam rekla, koriste modernim tehnologijama. A dječji programi su ono najvažnije, to je zapravo srce Dubrovačkog zimskog festivala su djeca. Mi sve što radimo i najveći dio onoga što se radi namijenjeno je najmlađima svih uzrasta, na puno lokacija sa različitim sadržajima. Kao novina ove godine imamo i program za zimske praznike, za onu malo stariju djecu, a tu su neminovna i nezaobilazna Šarena zima Uvali, Stanica Sjeverni pol u Luži, programi po svim našim kulturnim ustanovama. Tu su i programi u Mokošici, novina je klizalište u Mokošici koje će započeti s radom sljedeći vikend. Tu je i program u Lazaretima, baš baština, već spomenuti u Tupu zimski praznici ili Tip Top Tup.
Tako da zaista jedan veliki niz programa, teško je nešto posebno izdvajati, ali zaista evo, mislim da će svak naći ponešto za sebe i za sve uzraste, zaista je raznovrsno. Kazalište Marina Držića nudi svoje predstave za djecu, Orašara napose koji je lani stvarno doživio veliki uspjeh, kulturno društvo Aster sa lutkarskim predstavama, gostuje na različitim lokacijama, tu je zajednica tehničke kulture na različitim lokacijama, dakle zaista je šaroliko, kino program uvijek zgodan u 12. mjesecu i sa tematikom filmskom namijenjenom dječici. Tako da, evo, ponavljam, konzultirajte uređaje, čitajte medije, sve će biti na vrijeme objavljeno i veselimo se svi zajedno ovogodišnjem zimskom festivalu. Medo, odobreno, vidite kako odobreno. Medo će se ove godine poprilično naraditi, ali znamo da on u tome jako uživa i doista sva dječica kada vide Meda na Stradunu uvijek iznova to donese ogroman osmijeh na njihova lica i veselje. I ono što ste rekli, zapravo najvažnije je pratiti sve te aplikacije, jer ne samo prije bi se žalili da u gradu nema ništa, da se ništa ne događa, sad se puno toga događa i čini se da nema baš niti mjesta za sve. Pa mame, no one moraju biti up to date, kao što ste rekli. Tako je, treba se prijaviti na radionice, a ono što smo propustile spomenuti, dakle, Djed Mraz iz Finske je već došao, već smo tu u Džiru, u Kneževom dvoru, svi se mogu s njime slikati, dobit će slatki regalić i mi smo produžili ove godine zbog interesa koji je zaista lani bio ogroman, pa imamo i treći dan fotografiranja, dakle, ako ne stignete danas ili u nedjelju, onda možete i u ponedjeljak dovesti djecu da se slikaju za uspomenu. Imamo i mali program za sve Svetog Nikolu u Kneževom dvoru popodne na sam blagdan, također sa jednom zgodnom kratkom predstavicom. Tako da evo, ko se nije slikao sa djedom Božićnjakom, sasvim sigurno će se slika s Medom, a može i sa Svetim Nikolom. Pa doista sjajno, kao što sam rekla, u svakom smislu te riječi. Kada već nabrajamo događanja, neizostavna je svake godine torta party, zabava koja okuplja i one malo manje i veće i svi se nekako zajedno udružimo s humanitarnom namjenom je svake godine, tako je. Odazovu se doista i sve institucije, mediji, ugostitelji, svi nekako, cijeli grad se spoji zapravo taj dan za dobru stvar. Pa meni je jako drago da sam ja davnih dana bila u turističkoj zajednici kad se taj program pokrenuo i da je od samog starta zapravo on bio jako lijepo prihvaćen. On je naravno narastao, on ima glavnu zvijezdu Miju Dimšić, ali je vrlo važno da svake godine ima tu humanitarnu namjenu. Ove godine će sredstva prikupljena na torta partiju biti usmjerena Ligi za borbu protiv raka Dubrovnik, tako da je to jedan plemeniti cilj i evo, vjerujem da će i ove godine biti jednako tako lijepo kao i svih prošlih godina. Uvijek smo, mi poznati smo kao nacija da se oko humanitarnih akcija jako lijepo udružimo i ostvarujemo odlične rezultate, ako mogu tako reći, i pomažemo onima kojima je to potrebno. Osim torta partija, još je drugi niz humanitarnih aktivnosti u okviru zimskog festivala od strane različitih organizatora, ali naravno javnost će o tome na vrijeme biti informirana. Ali to je onaj dan kada nam je svima dozvoljeno jesti slatko i to jest. Možemo i nekoliko komada torte naručiti, jel tako Medo, to je za dobru stvar, pa yes. Eto, nam je oprošteno. Yes. Spomenuli smo, dakle, koncerte, ima ih desetak, doista najveće zvijezde hrvatske estrade. Biće to ono što se meni posebno sviđa je zapravo da je izvođača za svačiji ukus. Pa imate tu i Nipple People i Deturi, imate Džibonija, svak će pronaći neki koncert u kojem će onako doista moći uživati. Pa sam Stradun kao pozornica je nešto što je zapravo jedinstveno i ugođaj koji se stvori uvijek na koncertima, posebno u ovom razdoblju, onda ja mislim ponese svakoga posjetitelja. Različiti su izvođači, mi se evo, neskromno možemo reći da imamo uvijek dobar odabir, radi se na tome puno, radi se timski, radi se u suradnji sa hrvatskim glazbenim menadžerima i stvara se zapravo jedan koncept koji nudi za različite ukuse sadržaje, ali i kvalitetom zapravo da ipak budu na višoj razini. I vjerujem da smo u tome i ove godine uspjeli, ponavljam neskromno, ali zaista vjerujem, imamo prljavo kazalište Džibonija, četiri tenora, na Dan branitelja je Bralić i Klapa Intrade, tu je nakon toga
dolazi Parni valjak pred kraj mjeseca. Puno je, dakle, različitih događanja. Imamo večer posvećenu Đelu Jusiću, dakle Đelo i Gelo 30.12. To je isto jedan lijepi koncept kojeg smo osmislili. Đela svi vole, regionalno je bio jako popularan. U vrijeme dočeka nove godine očekujemo puno gosti iz regije. Imamo veliku glazbenu zvijezdu, imamo odličan booking u hotelima, tako da vjerujem da će i nova godina sama po sebi biti dobra i vrlo, vrlo uspješna u svakom smislu. Pa neka nam bude nagrada, Stradun pun naroda. Tako kao što je, kaže kuća puna naroda. Zdravka Ćolića. Samo da nas posluži zapravo dobro vrijeme, da nam ide na ruku, ali ono što će svakako poslužiti svim građanima, to je besplatan prijevoz u poslijepodnevnim satima i večernjim satima Libertasovim autobusima. To je zapravo ono što nas uvijek koči nekako da dođemo na Stradun. Pa, nažalost. Nažalost je tako, ali evo što ćemo, toliki smo koliki jesmo, mjesta na parkinzima imamo koliko imamo, više od toga u ovom trenutku ne možemo ponuditi, ali zato evo zahvaljujući javnom poduzeću Libertasis, zaista im velika hvala na tome. Svi oni koji to žele moći će doći u grad, pa ja pozivam svih, koristite javni gradski prijevoz, ostavite auto doma, onda ćete moći čašicu kuhanog vina probati u gradu. Tako je, i medo ti nećeš medo, čašicu kuhanog vina, ne, medo, ali se možeš voziti u autobusu besplatno. Kao i svi mi. Doista brojna događa, naravno mi ćemo kroz našu emisiju pratiti onako pomno što se sve događa, prenositi tu lijepu atmosferu našim gledateljima. A moram sad za kraj onako pitati malo nešto privatno. Ja sam čula da ste vi jako, jako dobra domaćica, da jako dobro kuhate, pa me zanima evo kako izgleda Božić u vašem domu. Mislim, ja nekako uvijek nastavim držati svoje privatne interese daleko od moga prejavnog posla, ali da, ja jako volim blagdane, to svi u mojoj okolini znaju. Ja volim i miris i okus Božića, pa onda to tako je i u mene doma. A što ću kuhat, to će doći već. Biće malo klasike, uvijek bude nešto malo i drugčije, ali ja kuham sa srcem i volim kuhat samo kad imam vremena. Kad nemam vremena, onda ne volim baš previše se baviti kuhanjem, ali kad imam vremena, onda se stvarno volim potruditi. Božić i blagdani su za mene okupljanje dragih ljudi. Mislim da to isto svi znaju, tako da su evo naša vrata doma uvijek otvorena za one koji žele doći i podružiti se i nadam se da će tako lijepo biti i ove godine. Glavno da smo zajedno. A što ćemo pojesti, to je drugi par ruka. To je manje važno. Tako, a što se tiče kićenja, ili sad već odmah na početku 12. krećete s kićenjem ili ste tradicionalno? Odmah. Tradicionalno odmah. Tradicionalno odmah. Ali ja vjerujem evo da su naši gledatelji onako dobili uvid u sve ovo što nas očekuje u najljepšem mjesecu u godini. A naš Medo ima jednu poruku, zapravo poruku za sve vas, dragi naši gledatelji. Medo, što nam želiš reći? Bravo Medo. Naš Medo zna super, i znakovni Medo. Jezik. Dakle, Medo nas je pozvao da dođemo svi u grad. Hoćemo li mi probali zapamtiti kako to reći? Hoćemo li zajedno? Znači ovako, možemo. Dođite svi u grad. Grad je zajedništvo. Grad kako je zajedništvo. Lijepo. Jako lijepo. Možemo još jedan put. Ovo je naša kamera, dragi gledatelji. Jedan poziv za vas, ne smijete nas odbiti. Idemo. Može. Znači, dođite svi u grad. Hvala jako što ste bili lijepo s nama. Jako lijepo, bravo, baš lijepo. Vidimo se. Hvala.